Dakle, što je točno? Putovali smo sat vremena ili putovali smo sat? Marko je živio u Zadru 1 godinu ili Marko je živio u Zadru godinu. Neodređeni vremenski period izražavamo instrumentalom množine. Na primjer, putovali smo satima, učila sam danima, nismo se vidjeli godinama. Ako je vremenski period određen, onda ga izražavamo akuzativom jednine. Dakle, prva riječ od dvije mora biti u akuzativu jednine. Na primjer, putovali smo sat vremena, učila sam tjedan dana, nisu se vidjeli godinu dana. Sat, tjedan i godinu su imenice u akuzativu jednine. Ako u odgovoru na pitanje koliko dugo koristimo imenice sat, dan, tjedan, mjesec i godina, uz njih uvijek moramo imati još jednu riječ. Na primjer, putovali smo sat vremena, došli su prije mjesec dana, nisu se vidjeli godinu dana. To bi na engleskom bilo nešto kao a year of the days. Dakle, sat, mjesec i godinu su, kako smo već prije rekli, u akuzativu. Međutim, imenice koje dolaze nakon njih su u genitivu. Drugi način na koji možemo reći ove rečenice, a da ne mijenjamo njihovo značenje, su putovali smo 1 sat, došli su prije 1 mjesec, nisu se vidjeli 1 godinu. Nemojte zaboraviti da se broj 1, za razliku od svih ostalih brojeva, ponaša kao pridjev. Dakle, broj 1 će se uvijek slagati sa imenicom u padežu. Prema tome, ako kažemo nisu se vidjeli godinu dana ili nisu se vidjeli 1 godinu, onda govorimo potpuno istu stvar. Ono što im je zajedničko je da uvijek moramo imati 2 riječi. Dakle, ne možemo samo reći nisu se vidjeli godinu. Nekoliko primjera. Radili smo mjesec dana ili radili smo 1 mjesec. Dakle, ove rečenice su potpuno iste. Nije važno koju ćemo koristiti. Ono što je važno je da je mjesec ovdje u akuzativu. Ako koristimo broj 1, broj 1 će se slagati sa mjesecom, dakle bit će isto u akuzativu. A ako koristimo mjesec dana, dana mora biti u genitivu množine. Dakle, uvijek su 2 riječi, ne možemo reći samo radili smo mjesec. Ista pravila vrijede i za sljedeće rečenice. Putovali smo tjedan dana ili putovali smo 1 tjedan. Vidimo se za sat vremena ili vidimo se za 1 sat. Razgovarali smo sat vremena ili razgovarali smo 1 sat. Čekali smo ga godinu dana, čekali smo ga 1 godinu. Kao što već vjerojatno znate, broj 1 je jedini koji se slaže s imenicom u padežu.
brojevi, ostali brojevi, za njih vrijede druga pravila, brojevi 2, 3, 4 i svi brojevi koji završavaju na 2, 3, 4, ali ne 12, 13 i 14, nije uopće komplicirano, oni idu s imenicom u genitivu jednine. A svi brojevi od 5, dakle 5, 6, 20, 8, 1100 i tako dalje, dakle svi osim brojeva koji završavaju na 2, 3, 4, oni idu s imenicom u genitivu množine. Nekoliko primjera. Radili smo 2 mjeseca, tu je mjesec u genitivu jednine. Radili smo 5 mjeseci, tu je imenica mjesec u genitivu množine. Putovali smo 3 tjedna, tjedna, genitiv jednine. Putovali smo 8 tjedana, genitiv množine. Vidimo se za 4 sata, opet genitiv jednine. Vidimo se za 5 sati, genitiv množine. Razgovarali smo 2 sata, razgovarali smo 6 sati, čekali smo ga 3 godine, imenica ženskog roda u genitivu jednine, i čekali smo ga 7 godina u genitivu množine. Nekoliko rečenica za vježbu. Prevedite ove rečenice na hrvatski, a rješenja su na sljedećem slajdu. Prema tome, točne su rečenice. Putovali smo sat vremena i Marko je živio u Zadru 1 godinu. Dakle, ne možemo samo reći putovali smo sat ili Marko je živio u Zadru godinu. Uvijek imamo dvije riječi. Sat vremena, akuzativ plus genitiv. Imenica vrijeme je nepravilna, čudna imenica. Dakle, ona je ovdje u genitivu jednine. Marko je živio u Zadru 1 godinu, broj 1 koji se slaže s imenicom u akuzativu.